Ajmo na brzinu prije kupanja da pojasnimo samo jednu stvar. Vidim da mnogi početnici u kriptovalutama nisu neke stvari shvatili nakon nekoliko današnjih videa, nakon što smo pričali kako je Bitcoin pao, kako je pomalo neke tradere i tako dalje i tako bliže. I onda vidim koliko je potrebno napraviti korak natrag i napraviti jedan korak opet, vratiti se edukaciji, vratiti se koracima da početnici shvate neke stvari kad se kažu što te stvari zaista znače i na, na što se misli. Ovo je možda već peti, šesti video danas, nemam ja pojma za pola videa nisi ni dobili obavijesti koliko ih je, tako da svakako pronađite videa tu na kanalu. Ima dosta sadržaja i naravno www.kriptoteme. naš portal na kojem prenosimo svakodnevno najnovije vijesti iz kripto svijeta, to sve ćete provjeriti kasnije. Međutim, sad bi se vratio, sad bi se vratio na, na temu. Znači, ima, dobio sam dosta komentara, dosta poruka i tako kažu ljudi, za, kao ti uvijek zagovaraš tezu, ti zagovaraš ideju da nisi u kriptu izgubio sve dok nisi prodao. I kaže, kako su onda ovi ljudi izgubili, ovi trejderi jučer ako nisu prodali? I onda shvatim čovječe, pa koliko ljudi ima koji gledaju ovaj kanal, koji ne znaju razlikovat trejdera od holdera, od nekoga ko kupuje kriptovalute pa čeka da cijena skoči pa da proda i tako dalje. Znači, Traderi koji su jučer pometeni, svi oni, desetci, tisuća, desetci, tisuća i tisuća tradera koji su izgubili, preko milijarda se uh, radi ovaj, u 15 minuta vremena. Ljudi, nisu to ljudi koji su kupili Bitcoin po 30 tisuća, pa su ga prodali po 24, 25 i prihvatili gubitke. To nisu trejderi. Znači, mi pričamo o ljudima koji trejdaju. Što znači trejdati u kriptu? Da vam najlakše objasnim nekim našim, onako, naš, naške po domaći, da vam kažem, da vam je baš lako razumjeti. Znači, trejderi koji su izgubili novac jučer, to su ljudi, recimo, koji su se kladili da će Bitcoin rast, a Bitcoin je pao. Znači, što su oni radili? Tradali, oni su davali prognoze, oni su vjerovali da oni znaju u kojem će, pravu cijena, u kojem će pravcu cijena ići oni su se doslovno kladili da će cijena ići u tom pravcu. To su traderi koji su izgubili novac. To nisu ljudi koji su kupovali Bitcoin pa ga prodavali jeftinije i po manjoj cijeni. Ne, to su ljudi koji su dali procjenu, koji su rekli Bitcoin će ići u jednom pravcu, stavili svoj novac, uložili, kladili se na to Bitcoin je otišao u drugom pravcu i oni su izgubili. Ima dosta videa na kanalu, svakako odaberite onaj koji ste propustili i pratite nas i na kriptoteme.io.